Ne samo da je Osijek ostao na prvom mjestu na ljestvici, već je pobjegao svojoj pratnji, Rijeci na 3, a Dinamu sada na 6 bodova, iako Modri imaju susret manje. U derbiju s Rijekom bio je to pravi Osijek. Čvrst u duelu, kompaktan, agresivan od prve do posljednje minute i to je klub kojeg smo u prošloj sezoni navikli gledati kod trenera Nenada Bjelice. Rijeci je malo toga dao, iako je vodio golom Mjere za od 17. minute, gosti su imali tek jednu prigodu u nastavku utakmice. Ono što krasi Osijek svakako je podizanje razine igre kako susret odmiče. Bjeloplavi su gotovo u svim dvobojima ovoga ljeta igrali još bolje u drugom poluvremenu. Svi su igrači bili na visokoj razini i kada je tako, teško se može ispustiti pobjeda protiv bilo koje momčadi. Mislim da smo od početka pokazali da smo bolja momčad, ušli smo dobro, kako smo se dogovorili u slačionici. Čestitam ekipi, svako je dao maksimum, mislim da smo zasluženo pobjedili. I čestitao bi navijačima koji su nas vodili cijelu utakmicu. Znali smo da nam treba jedna muška utakmica s puno agresivnosti i ono što smo pružili protiv bugarske ekipe, ali jednostavno nismo uspjeli materializirati tu borbu i tu agresivnost koju smo imali. Danas smo uspjeli jednu jako dobru Rijeku limitirali na jedan dobar šut Murića i stvarno mogu biti zadovoljan i veliki kompliment cijeloj ekipi. Svi igrači zaslužuju pohvale, gotovo savršenu utakmicu opet je odigrala obrana na čelu s vratarem Ivušićem. Trio Škorić, Lončar i Bralić bili su sjajni i kada je Osijek takav, teško mu netko može zabiti gol. Opet nismo primili zgoditak nakon tri utakmice primajući gol protiv jedne ekipe koja ima veliku ofanzivnu kvalitetu i stvarno moram skazati veliki kompliment moje cijeloj ekipi na borbi, svim igračima i ovima koji su počeli, koji su ušli na teren, stvarno su dali jako puno i kažem, evo, Osijek je dobar, Osijek se drži tamo gdje treba biti. Osijek je tamo gdje treba biti, na prvome mjestu, znači jasnu je poruku dao i Bjelica svim navijačima i ljubiteljima bijelo-plavog dresa. Slijedi gostovanje kod Istre u Puli sljedeću nedjelju, a onda za 2 tjedna u Gradski vrt dolazi Dinamo u najvećem HNL derbiju i ove sezone.